Poštovani gledatelji, dobra večer. Ugostila sam ga u ovoj emisiji prije nešto više od 4 godine uoči svjetskog prvenstva u Rusiji. Razgovarali smo, on sa samopouzdanjem, ja intuitivno, kao da smo znali da će Hrvatska doći jako daleko, pa čak i do finala svjetskog nogometnog prvenstva. I došla je. Evo nas 4 godine kasnije, što se promijenilo, pa i ta mitska Rusija od mjesta najljepših nogometnih uspomena postala zemlja od koje zazire čitav svijet. No jedna je stvar ostala ista. Nogomet, koji je bio i ostao najveći fenomen današnjice i kojeg će uskoro pratiti milijarde na još jednom svjetskom nogometnom prvenstvu u Kataru. Pa da ne iznevjerimo dobru tradiciju, evo nas ponovno uoči novog izazova za njega i za Vatrene. Čast mi je zadovoljstvo u studiju pozdraviti izbornika Hrvatske nogometne reprezentacije, gospodina Zlatka Dalića. Zlatko, dobro večer, dobrodošao. Dobro večer i hvala na poziv. Evo ga, kao što sam rekla, neka traju dobri običaji. Da još jedan put zaželimo sretan put u Katar. Evo nas ponovo na Hrvatskoj televiziji. Neki dan sam gledala tu emisiju. Činilo mi se kad smo razgovarali kao da si nekako znao da će Hrvatska tada, prije 4,5 godine, doći ipak daleko. Pa točno, ja sam uvijek optimista i vjerujem u svoj rad, vjerujem u reprezentaciju. Tako je bilo i onda. Iskreno možda nisam očekivao da ćemo mi doći do finala, ali sam znao da nešto možemo napraviti veliko. To je bila jedna od zadnjih šansi za generaciju koja je 10 godina bila skupa i evo, na kraju se obistinilo to finale. Iako u početku malo tko je vjerovao u nas, na kraju energijom, snagom, kvalitetom smo došli do finala. Uskoro kreće dakle najveći sportski spektakl na svijetu. Ovog puta idete sa iskustvom srebra iz Rusije. Htjeli to priznati ili ne, to je ipak jedna vrsta pritiska. Pa je, točno je. Mi smo ljestvicu podigli jako visoko, 2. mjesto na svijetu, 7 rezultat i kakvi mi jesmo narod, ništa ispod finala nećemo priznati. Međutim, moramo biti realni i moramo biti objektivni i shvatiti da sigurno 10 reprezentacija u svijetu ima isto takva očekivanja. Hoće biti prvak svijeta sa realnom podlogom. Ali, kažem, ja vjerujem u reprezentaciju i vjerujem u svoj rad da možemo i ove godine što napraviti. Potrudit ćemo, sve ćemo učiniti tako bude. Evo, ja predlažem da ipak se sjetimo tih slavnih dana iz Rusije. Naša sportska redakcija je pripremila jedan onako purpuri tih najljepših trenutaka, pa ćemo nastaviti razgovor u tom tonu. Dobili smo 2 gola, slučajna prvi i drugi gol, autogol, drugi penal. Perišić, evo prostora za udarac. Perišić! Perišić! I evo te situacije, Pitana je bio tu iza leđa i da. Nažalost, da, 11 metara. Mi smo držali loptu nogama, mi smo igrali taj lijepi nogomet. Ja moram reći, možda i najljepši nogomet do sad. Ali to je njihova taktika bila i znali su šta žele i uspjeli. Mislim da smo bili jako puno minuta i bolja momčad. Imam neki osjećaj da na kraju kada ova kiša pala da nije slučajno da je nebo plače. Jer ja mislim da svi navijali za Hrvatsku, da je danas bilo ne znam koliko 100 milijuna Hrvata. Da je to nevjerovatno, zato mislim moramo biti ponosni da smo mogli učiniti da se svi zaljube u Hrvatsku, u naš način nogometa i svega toga. Mandžukić, evo ga! Dočekao je pogrešku Jorisa, još jednom mu se isplatila ta nevjerojatna mandžukićevska upornost. Svaka čast, 2. na svijetu, znači odavde je sve išlo od početka. I ovoga trenutka Pitana kaže završeno je finale 21. svjetskog prvenstva. Francuska je 2. puta u svojoj povijesti pobjednik. Miješaju mi se tuga i ponos. Uf, još sam vidio sad sinove kako plaću na stadionu, teško. A s druge strane, ponos šta su ovi momci napravili,
ujedinili Hrvatsku, dali svoj zadnji atom snage i ove suze je teško gledat. Treba će vremena da prođe, da se oporavimo, ali to što su oni napravili, vjerojatno još nisu svjesni. Ja sam im rekao da dignemo glavu gore, da nemamo razloga biti nezadovoljni, da smo dali sve od sebe i da moraju biti ponosni na ono što su oni pokazali na ovom turniru. Sretni smo, mislim da smo napravili nešto što će se pamtiti dok je hrvatskog nogometa. Ponosan sam na to priznanje i htio bih se zahvaliti ekipi svima koji su tu sudjelovali u ovome, jer bez njih sigurno ni to priznanje ne bi bilo moguće. Borili su se ko lavovi do zadnjeg trena i zasluženo drugo mjesto, što nije mala stvar. Ma super su bili, prezadovoljna, za nas su prvi, to je to. Evo Zlatko, kad smo sad ovo pogledali, čini se zapravo nadrealno. Ponekad imam dojam kad to gledam i kad se sjetim tih dana u Hrvatskoj pa onog dočeka, kao da smo svi bili na nekom oblaku, nekom paralelnom svemiru. Pa to je bilo sjajno, sjajno vrijeme. Evo sad kad sam pogledao, opet se naježim. Kad sve skupa ovo vidim, taj cijeli ambijent, cijelu atmosferu, ovoliko emocija, ovoliko euforije u našoj cijeloj Hrvatskoj. I u pravu ste, možda nije to ni realno bilo da Hrvatska to sve skupa napravi. Mala zemlja, 4 milijuna ljudi, da smo mi ti koji gleda cijeli svijet i u biti tu utakmicu je za nas navio cijeli svijet. Svi su bili za nas. Jedno zaista lijepo vrijeme i ovo ostaje povijest svima nama. Koliko je zapravo čudo ovo što smo u Rusiji napravili? Po FIFA-inim podacima, 265 milijuna je u svijetu registriranih nogometaša. I onda se 11 Hrvata bori u finalu svjetskog prvenstva. To se meni čini, evo, dan danas van svake pameti. Pa čudo, točno, jer na primjer, protiv Njemačke i Francuske ili smo igrali u finalu protiv Francuske, koja ima 7 milijuna registriranih nogometaša, a mi manje stanovnika. Dakle, to je zaista čudo, fenomen i još jedan put je naša Hrvatska pokazala koliko ima i kvalitete i ponosa i talenta. Sad ste to gledali da se možete vratiti, recimo, prije tog finala sa Francuskom uoči finalne utakmice. Bili nešto promijenili? Pa po meni mi smo igrali možda najbolje poluvrijeme na svjetskom prvenstvu, prvo poluvrijeme protiv Francuske. Sjajna utakmica hrvatske reprezentacije, posjed lopte, kontrola cijele utakmice. I ja, ako bih nešto promijenio, promijenio bi suca. Promijenio bi suca Pitanu, tu utakmicu koji sigurno te dva gola koja sam primio nisu bila baš čista. Prvi gol nakon faula koji nije bio, drugi gol nakon penala. Ali to je nogomet, to se desilo i to moramo tako prihvatiti. Dakle, ako bi što mijenjao, mijenjao bi suca. Evo, mi Hrvati smo takvi, kao što ste malo prije rekli, sad kad smo osvojili srebro, kad smo bili drugi, ništa ispod toga nećemo smatrati dovoljno dobrim. Je li taj moment zapravo motivirajući ili na neki način otežavajući? Kako ćete to iskomunicirati sa igračima? Da li ćete se vraćati na tu Rusiju, jer ste sad i ovdje u Kataru? Pa ovo je novo takmičenje, novi izazov i mislim da nema smisla se vraćati unatrag što je bilo i da se mi vežemo na to. To je povijest, to je prošlo i to moramo zaboraviti. Jer ako ćemo, niko ne živi na prošlosti, dolaze nove utakmice i moramo biti opet dobri, opet kvalitetni da bi nešto napravili. To za nas može biti samo jedan motiv da nešto ponovimo, nešto napravimo, a s druge strane neki lagani pritisak jer sad se očekivanja velika. Međutim, mi znamo da vrijedimo i možemo. Ali nogom je takav, nekad igraš dobro, nemaš sreće, pa se neke stvari poklope da nisu onako kako bi ti htio. Hrvatska vrijedi, ima svoju kvalitetu i mi to možemo napraviti. Treba će puno, puno sreće, puno kvalitete, a mi to možemo. Tako da ovo je samo za nas još jedan motiv, jedno veliko takmičenje na kojem je Hrvatska i to mora biti svima nama veliki uspjeh da Hrvatska opet bude u Kataru. Dakle, drugo svjetsko prvenstvo za redom uz ovaj fantastičan isto uspjeh u Ligi nacija. Međutim, evo, čini se da su se stvari oko aktualne reprezentacije posljednjih, recimo, mjeseci posložile. Nekako se stvorila odlična atmosfera, dogodila se ta sinergija mladih koji su željni dokazivanja i ovih senatora, kako ih zovemo, opet je ipak u zraku neko iščekivanje.
Pa imamo sjajnu reprezentaciju, ja od toga ne bježim, jednu kvalitetu koja je neupitna i koja je pokazana sad u Ligi nacija. Došlo je nekoliko mladih igrača, vrlo, vrlo talentiranih, moćnih, sposobnih, koji traže svoju afirmaciju, koji traže svoju slavu. Naravno da su oni još bolji uz ove starije koji su ostali u reprezentaciji. Tako se stvorio jedan dobar spoj tih mladih i starijih igrača, jedno veliko iskustvo, ali moramo mi znati da oni što su bili u Rusiji, oni su nakon 10 godina nogometa, zajedničkog nogometa, napravili rezultat. Treba vremena, ali sigurno da ovi dečki koji dolaze će biti jedna okosnica reprezentacije. Velika su snaga, veliki su potencijal i njima može biti samo na čast da igraju uz ove igrače kao što su Luka, kao što je Perišić, Brozović, Lovren, Vida i da on nešto naprave. I to je samo za njih jedan plus i za hrvatsku reprezentaciju. Taj put do te ipak dobre atmosfere i jedne definirane momčadi nije zapravo bio jednostavan. Bilo je na tom putu izazovnih momenata. Je li razdoblje nakon Eura u kojem smo došli do osmine finala bilo zapravo najteže? Bilo je kritika, međutim niste se dali smesti. Kasnije ste rekli da ste u jednom trenutku prelomili. Nekih ste se odrekli. A počeli ste gledati samo zalaganje i praktički formu. Pa dobro, ja sam uvijek gledao zalaganje i formu. I sigurno da je to bio najteži period moju reprezentaciji nakon Eura. Jer svom silom se htjelo napraviti da je to bio neuspjeh. Proći skupinu, izgubiti od Španjolske 5-3 u podržecima, se htio prikazati kao jedan veliki neuspjeh. Ono kao da je svake 4 godine Hrvatska bila prvak Evrope, pa sad je ovo neuspjeh. I ja se nisam dao tome. Još sam dobio veću snagu da se suprotstavim i da pokažem da to nije neuspjeh. To je jedan bio rezultat koji je bio realan u tom trenutku. Bilo je stvari koje se nisu poklopile kako bi trebalo i ja osobno bio sam možda malo lošiji, nisam bio dosljedan, nisam bio hrabar kako bi trebao biti. I nakon tog Eura sam se odhrvao svim tim kritikama, odhrvao se sam sebi, neke stvari promijenio, napravio neke promjene i onda je krenuo jedan bolji put reprezentacije. Ali morate shvatiti da sam ja imao u sebe dečke koji su donijeli meni srebro u Rusiji i hrvatskoj reprezentaciji, koji su mene napravili drugim trenerom na svijetu i postoji taj nekakav veza, taj sentiment i ja nisam mogao preko toga tako lako proći. Ljudi koji ti u životu naprave sve, koji ti daju sve, ti moraš njih poštovati i cijeniti. I bilo bi loše da sam ja to sve prekrižio, zaboravio i okrenuo se nekim drugim stvarima. Ja sam išao do kraja, dao šansu, mogućnost. Mi smo napravili sjajan rezultat. Ja bih shvatio da Hrvatska je izpala pa nije prošla na Euro da se krene sa kritikama. Ali mi smo sve skupo to napravili. Nismo bili sjajni, što ja priznam. Međutim, nakon toga je okrenulo bolje. Neki su rekli da onih 6 primljenih golova od Španjolske je bila točka preokreta, da ste tu morali već nešto raditi. Pa to je bilo prva utakmica nakon svjetskog prvenstva gdje smo došli kao drugi na svijetu, euforija. To je bio 9. mjesec, igrači gotovo sa odmora i tamo smo doživjeli težak debakl 6-0 od Španjolske. Mi smo bili drugi na svijetu, bili smo veliki motivi za njih i puno tamo loših stvari se poklopilo, veliki poraz i to smo nekako prebrodili, ali nije bilo očekivano da tada napravimo nekakav rez. Rekli ste da vam je bilo teško se odreći ljudi koji su zapravo donijeli taj uspjeh i vama kao treneru i Hrvatskoj tu sreću. Kako se zapravo dogodio taj preokret, ta tiha, rekla bi, smjena generacija? Kako je to kombiniranje išlo? Pa najvažnija stvar da je smjena generacija prošla u tome da se rezultat nije izgubio, da rezultat nije patio na tome. Obično kad se neke stvari mijenjaju, kad dolazi puno nekih novih ljudi u bilo kojem poslu, onda rezultat ili stagnira ili padne. Mi to nismo osjetili. Hrvatska se u mom mandatu plasirala na svjetsko prvenstvo u Rusiji. Nakon toga smo bili kao prvi u grupi, otišli smo na Euro. Kao prvi u grupi smo otišli na svjetsko prvenstvo u Katar. Ostali 2 puta u Ligi nacija. Sad prvi u Ligi nacija, otišli u Final Four. Sjajni rezultati su to sve skupa bili i svi ti dečki bili su uz mene, uz reprezentaciju, igrali su. Nekad je neko u slabijoj formi, neko je u boljoj formi, međutim oni zaslužili biti u reprezentaciji i ja sam, priznajem, nekim stvarima bio malo osjetljiv, malo sam bio sentimentalan i to su neke stvari koje sam možda trebao primijeniti, ali morate me shvatiti da su to dečki koji su meni dali puno u životu. Konačno, kad je sve bilo gotovo nakon odlučujuće utakmice za Katar protiv Rusije u Splitu, niste više mogli suspregnuti emocije.
Rasplakali ste se. Šta se sve krilo iza tih suza? Pa nije baš bilo lijepo da sam ja plakao poslije te utakmice. Dobro, zašto ne? To je isto ali, pokazati emociju. Nije me sram. Nije me sram toga. Ne treba. Jer su tad sve moje emocije, sva moja strepnja, sva moj strah, sva moj pritisak izašao iz mene, sva moja sreća, jer je Hrvatska ostvarila veliki cilj. Mora nam biti svima jasno da Hrvatska ima cilj, a to je plasman na velika takmičenja. I da je to to. Da je to nešto što Hrvatska mora ostvariti. I mi smo to u Splitu ostvarili. Kiša pada, puni stadion, navijanje, teška atmosfera. Neće gol i mi ga damo u 80 nekoj minuti. Auto, gol, sve se poklopi i sudac svira kraj i za mene je bilo gotovo. Ja više nisam. Ja inače jako, jako dobro kontroliram emocije i ne pokazujem ih, ali tad nisam mogao. I tad je iz mene sve izašlo. Sav taj pritisak, sva moja emocija, sva moja sreća. Ja se, nažalost, po mene nisam mogao zaustaviti, ali kažem, nije me sram. To je nama svima bilo simpatično. Niko vam to nije zamjerio. Ne, nije me sram. Radosnice. To su moje emocije koje sam ja tad pokazao. Pokazale su koliko meni to skupa znači, koliko ja to obožavam, volim i koliko ovaj posao koji ja radim za mene je nešto što je najljepše na svijetu. I baš te moje suze bile su moje emocije. Zlatko, je li bilo trenutaka u zadnje 4,5 godine kada si ipak razmišljao o odlasku? Je, jedan put. Dakle, Evropsko prvenstvo u Engleska, Škotska. Zadnja utakmica u grupi, igramo sa Škotskom. Presudna utakmica. Prvu smo izgubili od Engleske, drugu 1-1 sa Česima. I ta sa Škotima je bila presudna. Ukoliko je pobjedimo, prolazimo grupu. Ukoliko ne pobjedimo, ispadamo. I ja sam donio odluku sam s sobom da ako ne pobjedimo, da ću ja dati ostavku da ja više neću biti izbornik hrvatske reprezentacije. I to je bila moja odluka i tad sam jedni put razmišljao da napustim reprezentaciju. Ali, to je bila odluka iznutra, niko za nju nije znao? Ne, nitko. Nitko nije za nju znao. I ja sam sam sebi to tako rekao i nakon te utakmice mi smo pobjedili Škotsku, prošli smo grupu i to je bio moj cilj. I onda sam svega toga odustao. Da. Svi su se čudili nakon svjetskog prvenstva. Bili ste u strašnoj žiži, dobili ste nagradu Evropske udruženja trenera za najboljeg trenera Evrope. Dakle, postali ste odjedanput globalno prepoznati. Bilo je sjajnih ponuda. Kinezi su nudili puste milijune eura. Hrvati koliko god vole svoju reprezentaciju, mnogi su se čudili što ne uzme te puste milijune i ode zaraditi novac. Niste to napravili. Pa svi su tad meni govorili da ja griješim, da donosim krive odluke, da idem da pokupim lovu i da iskoristim taj rezultat, tu situaciju. Međutim, ja o tome nisam tako razmišljao. 2010. godine kad sam ja trebao riješiti svoju egzistenciju i boriti se za svoju obitelj, ja sam otišao u Saudijsku Arabiju u neko podneblje, neke nove kulture, nove religije, da nisam imao pojma ni o čem. I kad sam morao, ja sam otišao. I nakon svjetskog prvenstva sam ja ostao jer svo to vrijeme dok je bilo svjetsko prvenstvo i nakon ja sam govorio o zajedništvu, o domoljublju, o Hrvatskoj, o životu u Hrvatskoj i to sam propagirao. I da sam ja tada otišao za novcima, kako bih ja poruku poslao i mladim ljudima i svima u Hrvatskoj. Govorim jedno, radim drugo. Došla ponda, došli novci, ja kažem hvala, doviđenja. Ne, ja to nisam napravio, nikad me nije žao zbog toga, jer ja sam dovoljno bogat čovjek, ne mislim materijalno, nego imam sve u životu sređeno, obitelj, dva sina sa fakultetima, situaciju koja meni odgovara i ne tam trčati za novcima. Kad sam morao, ja sam otišao. Ovaj put je presudila i Hrvatska i domoljublje i moje poruke koje sam ja slao i da ja budem vjerodostojan. Dakle, nije bilo te situacije, iako je bilo strašnih ponuda. Konkretno, kineski klub je došao po mene u Pariz. Bio sam s predsjednikom kluba. On je meni ponudio ugovor 10 milijuna eura neto po godine. I 3 godine ugovor. Koliko neki igrači neće dobiti nikad u životu? Ja se zahvalio, rekao sam da ne. Nije mu bilo jasno. I on se vratio nakon pola godine u Frankfurt na aerodrom ponovo i došao je sam. I mi smo bili 2 dana na razgovorima i ja sam rekao, čujte, ja neću napustiti reprezentaciju. Ja sam izbornik Hrvatske nogometne reprezentacije. To je moj narod, moja država i nema tih novaca. On je to razumio, shvatio je to.
i otišao je sutra u London, uzeo je gospodina Beneteza, odveo ga u klub za 13 miliona eura i taj čovjek je bio trener u Kini. Ja se vratio u Hrvatsku, ali nikad mi nije bilo žao i uopće o tome ne žalim, nego sam ponosan na tu svoju odluku. Što bi rekao Mladen Grdović, koga reprezentativci vole poslušati, nije u šoldima sve? Pa nije u šoldima sve, iako u nekim trenucima kad krenu te kritike koje su nekorektne, neobjektivne, iz nekog našeg jala zavisti, onda se ja sjetim toga pa kažem, ali opet, ja nisam taj tip i ja sam sretan, ovdje uživam. Ovo su najljepši trenuci moga sportskog života, ovih 5 godina s reprezentacijom. I nema tih novaca ko može meni to platiti. Nema tih novaca koji mogu platiti moje emocije u Splitu ili ovo sve što mi napravili. Ako Bog da, napravimo se rezultat u Kataru, to nema cijenu. I to da ne iznevjeriš sebe, da si nekako autentičan, vjeran svojim vrijednostima, da držiš do onoga što osjećaš i da živiš kako ti misliš da je ispravno. To je zapravo jako važno. Pa ja živim te vrijednosti, ja ih govorim, ne bojim se to reći. I domoljublje, i vjera, i ponos, i čast, i ja tako to živim. I meni je to normalno. Ja zaista nastojim živjeti takav život i uživam u svemu tome. I moja snaga, moja energija su ljudi koje ja srećem na ulici, u gradu i normalnom životu, kojim prolaze, s kojima razgovaram i koji me hrabre. Ja nisam doživio nikakvu neugodnost, nikakve probleme. Znam da smo mi tako kakvi jesmo, da uvijek želimo najbolje, najkvalitetnije. I ja se trudim i hrvatska reprezentacija je postala simbol nekakvog zajedništva, simbol ujedinjenja hrvatskog naroda. Jer nakon domovinskog rata to se izgubilo malo bilo. Ishlapilo je to domoljube, to zajedništvo i Hrvatska ga je vratila na svjetskom prvenstvu i daje Bože da ponovo sad to ponovimo. Tih dana smo mislili da možemo sve, da je svijet naš. Pa Hrvatska je tih dana bila najponosnija, najsretnija i najbolja zemlja na svijetu. Puna ljubavi, puna zajedništva, puna ljepote, uživanja. Tih mjesec dana možda je jedan od najljepših perioda svih nas. I svi se toga sjećamo, tih trenutaka. I zato evo, znam da sad to svi iščekujemo. Tu smo na svjetskom prvenstvu. Treba nam to opet. I ono što ja mogu obećati da ćemo mi kao hrvatska reprezentacija napraviti sve da ponovo hrvatski narod učinimo sretnim i ponosnim. Evo, predlažem da se prisjetimo nekih ključnih momenata karijere. Ovog puta u svjedočanstva naših reprezentativaca i nekih članova stožera, pa ćemo nastaviti razgovor. Bili moji prvi počeci u Hajduku gdje se Zlatko našao naravno kao igrač, to je bilo 96. godine i igrom slučaja smo čak jedno vrijeme i zajedno dijelili sobu. Uvijek je davao sve od sebe, postao je zbilja klupskim sferama Hajduka, pamćen kao jedna vrlo omiljena osoba. Svojim odlukama koje donosi, ako je smiren, donosi nama na trenu smirenosti i daje nam samo pouzdanje. To su njegove najbolje odlike koje po meni jedan izbornik treba imati, on ih sve ima i zato smo na pravom putu i svake godine dajemo dobre rezultate. On je doista jedan šef za poželit. Što se mene tiče, može ostati doživotan izbornik jer mi je s njim stvarno jako, jako jednostavno raditi. On je jednostavan, direktan, odmah u glavu kaže ono što misli. S njim je doista užitak i vrlo jednostavno raditi. Situacija u kojoj je preuzeo reprezentaciju nije bila ni malo laka i evo, doguro je do ovoga gdje je sad i to može samo hrabar izbornik i hrabar čovjek. Došao u jednom vrlo nezgodnom trenutku za nas. Dosta je razgovarao ta 2 dana prije te ključne utakmice u Ukrajini. Ta njegova mirnoća i
smirenost nam je dobro došla u tom trenutku, jer je oko nas bilo dosta i kritika i svega i malo nereda, tako da došlo je stvarno u pravom trenutku i sve nakon toga je, kako se kaže, povijest. Zlatko! Stvarno je točno ono što treba reprezentaciji. On nam donosi puno, daje nam puno samopouzdanja i pokazuje da je lider, da je vođa i mi ga sjedimo. On je svoj autoritet gradio na terenu, ali ne nikad nekim riječima ili ne smijete ono, mislim da to nikad nije bio njegov stil. Vjerujem da sa ovakvim načinom, s ovakvim pristupom, s ovakvim senzibilitetom koji pristupa svakom okupljanju, svakoj reprezentativnoj akciji, pa i van nje naravno, će još dugo godina biti naš izbor. Nadam se da će nastaviti u takvom stilu i u budućnost. Nadam se da će biti dalje uspješan. Sigurno ova reprezentativna karijera, sve što je napravio rezultatski, će mu pomoći ako se odluči da bude trener negdje u inozemstvu i koju god ekipu ode. Kao kapetan tu sam uvijek na raspolaganju. Kad on osjeti da treba, pita za mišljenje, pričamo svemu otvoreno i ne samo tu kad smo u reprezentaciji, nego se čujemo i kad nisu reprezentativne okupljanja, tako da imamo stvarno fenomenalan odnos. To je jedan jako težak posao, jer ovakvu kvalitetu igrača imati i na kraju izabrati 11 igrača, to je stvarno dosta teško i sve to ukomponira da to funkcionira kao jedna grupa sa jednom dobrom atmosferom. To je težak posao i mogu samo ljudi koji znaju ovaj posao jako dobro. Ne znam da li farba ko šta radi, ali dobro se drži. Jer kad se vidi dosta trenera kad krenu trenirati i kad završe, to je velika razlika. Kod njega još se to ne primjećuju, ali mislim da isto tako zato što više manje postiže jako dobre rezultate sa nama. Članovi stožera, reprezentativci, bliski suradnici. Koliko je važna ta sinergija unutar stožera, unutar reprezentacije? Pa jako važna je. Bez toga nema rezultata. Ja sam izbornik. Ja sam kao glavni koji odgovara. Međutim, bez moga stožera, bez ljudi u stožeru, svih, od kuhara, ekonoma, liječnika, masera, ako nema te sinergije, ako nema tog zajedništva u poslu, onda nema rezultata. Ja sam presretan pa imam ovakvu ekipu ljudi. Mi smo već 5 godina zajedno, radimo. Svi sa velikim veseljem dolaze u reprezentaciju, sa velikim osmijehom kad dođu i svi sretni kad se mi okupimo. Isto tako i moj stožer. Zaista samo riječi hvale za njih. Ja sam ih birao, to sve su bivši igrači hrvatske reprezentacije, bivši vaterni koji su napravili sjajne uspjehe u svojim životnim nogometnim karijerama u životu i oni su zaista moja velika podrška i čast mi je da oni rade uz mene. Vidjeli smo tu i Luku. Dakle, on je, kao vino, rekla bi, što stariji to bolji. Koliko je važna njegova uloga u reprezentaciji i činjenica da i sad je na čelu reprezentacije, ide u Katar kao kapetan? Pa Luka sa svojih 37 godina pokazuje zaista nevjerojatnu energiju, snagu, volju i želju za uspjehom, za dobrim rezultatom. I on dolazi u reprezentaciju sa velikom željom, sa velikom voljom i s tolikom ljubavi da je to nešto teško opisati. Ja šta god da kažem o Luki, bit će malo. Jer jednostavno on je taj koji vodi reprezentaciju na terenu, koji je kapetan, koji je napravio najviše utakmica u povijesti hrvatske reprezentacije i zadnjih godina igra sjajno, možda najbolje u karijeri svojoj, niže dobre rezultate. I mislim da je čast svima nama što smo mi dio te njegove karijere, dio tako velike priče, da ovi mladi ljudi mogu iz njega naučiti i
samo jedan dobar primjer. Moja desna ruka na terenu i daj Bože da ga posluži zdravlja da ostane još duže reprezentacije. To nije sporno. Mi se svi nadamo da ovo nije njegov zadnji turnir. Pa ja sam uvjeren da nije. On je još uvijek pun motiva i dok god on tako osjeća i želi, on će biti dio reprezentacije. Mislim da je hrvatska reprezentacija s njim puno jača, puno bolja. Ali jednoga dana ćemo morati ostati bez Luke u reprezentaciji. To je neminovnost. Dolaze mlađi i novi, ali neka Luke što duže. Da, to smo sigurni da će on dati sve od sebe i na ovom svjetskom prvenstvu. Činjenica je da je recimo Luku trenirao jedan Mourinho, Ancelotti, Zidane. Dakle, ne samo njega, Kovačića, Perišića. Svi su oni u najboljim klubovima svijeta, sa najboljim trenerima svijeta i uvijek zapravo sa jako velikim ciljevima. Je li tako? Prema tome, realno je da ti naši igrači koji dolaze iz takvih vrhunskih europskih klubova i kad dođu u reprezentaciju imaju takve zahtjeve da streme samo najboljim rezultatima. Je li to zapravo nešto što oni očekuju? Kako drugčije? Pa to je samo dobro za mene kao izbornika za hrvatsku reprezentaciju da oni svaki tjedan igraju tako teške i velike utakmice pred punim stadionima i njima to ništa nije novoga. Igrati za klub je nešto drugo. Klub je ugovor, klub su novci, klub je afirmacija, ali hrvatska reprezentacija je sasvim nešto drugo. To je jedan motiv, jedno domoljublje i to je baš malo drugačije. U klubu si ipak zbog nekih drugih stvari, ali si u reprezentaciji prvo jer predstavljaš svoj narod, svoju Hrvatsku, dolaziš da napraviš nešto i tu nisu u pitanju novci. Prije par dana objavljena je reprezentacija putnici za Katar. Meni se čini da je tu bilo jako puno zapravo kvalitetnih izbora i da zapravo nije bilo lako izabrati onih 22 ili 23 koji idu, je li tako? Kako si donio te neke odluke koje, da li je bilo uopće dilema ili je to bilo jednostavno? Pa u Kataru je 26 igrača, 23 plus 3 vratara. Mi smo radili zaista studiozno taj popis. Naravno smo pratili sve igrače i moj stožer i ja smo svako malo sjedali, radili analizu, razgovarali o svemu tome i sigurno nismo falili ni u čemu. Jer taj popis mora biti najpošteniji, najkorektniji i što je najvažnije najbolji. Da na svjetsko prvenstvo, na evropsko prvenstvo za utakmice hrvatske reprezentacije idu najbolji. Oni koji to zavrijede svojim igrama, svojim ponašanjem, svojim rezultatima u klubovima i naravno da tu ima nekakvih malih prednosti, nekakvih starih zasluga, ali mi smo se trudili zaista vodimo najbolje jer to su dečki koji će igrati za nas i on će donijeti hrvatski rezultat ili ne. Dakle, ja odgovaram za taj popis, to je moj posao i ja za njega stojim u potpunosti. Dakle, mislim da je on realan, da je najkvalitetniji što može biti i da Hrvatska sa ovim kadrom može napraviti rezultat. U Rusiji je bilo 10 debitanata. Koliko je u Kataru debitanata na takvom prvenstvu? Imamo nekoliko debitanata, ali što je važno je to okosnica koja stoji duže vrijeme. Po meni je ta najvažnija okosnica reprezentacije koja se formira i onda oko nje slažemo se ostalu priču. Tako da je poznat da mi je ovo jedan od najboljih veznih redova na svijetu, te igrače koji zaćaju sjajno i onda je lako oko njih slagati te okosnice. Možda neka razlika da je u Rusiji bilo samo dva igrača iz Hrvatske nogometne lige, sad ih ima više. Dakle, i Hrvatska liga je napredovala tako da je došao veći broj igrača iz Hrvatske nogometne lige, ali mislim sve u svemu da Hrvatska ima potencijala, ima kvalitete, ima talenta i da ona se ne mora bojati za svoju budućnost. Imamo li zapravo viška napadača ili svi imaju svoje mjesto? Što očekujete od Kramarića i Petkovića u Kataru? A gdje je mjesto Marka Livaje? Pa nikad viška napadača. Imamo ih 4. Svi su malo drugačijega načina, stila igre. Ja od njih očekujem zaista, zaista dobre stvari. Možda je ta sad nedoumica, taj napadač. Glavni centar for. Razmišljamo o njemu, koje je nekako u prednosti, zavisno od koje utakmice. I tu ćemo mi odvagati što i kako je. Kramarić je duže sa reprezentacijom i dao je puno, puno važnijih i presudnih golova za reprezentaciju. Dao je dva najvažnija gola za mene u Ukrajini, kada je bila prva moja utakmica. Petković ima svoju kvalitetu, Livaja svoju kvalitetu i mislim da mi s njima možemo napraviti jednu situaciju koja će nam dati prednost u odnosu na protivnika. Možete li reći sad nakon svega, u Kataru ste, ova emisija se snima
dan prije odlaska u Katar, da je ta smjena generacija izvedena bezbolno, nikakvih drama, nikakvih prijepora. Zapravo ste pokazali da bez tog neke agresivnosti, pritiska možete napraviti tako jednu važnu stvar kao što je smjena generacije na reprezentaciji. Pa mogu to zaista reći da mi zaista radimo u miru, bez pritiska i ne upuštamo se u bilo kakve probleme i nemamo nikakvih velikih problema. Naravno da uvijek ima onih koji su nezadovoljni, koji imaju nešto smeta, koji nisu sretni sa nekim odabirom, ali pokušavamo napraviti što je moguće najkvalitetnije, najbolje i nije uvijek lako se odlučiti i izabrati. Međutim, ja sam taj koji odgovaram, ja sam taj koji biram, ja sam taj koji odlučujem, ja odgovaram. I to je cijela priča s tim završena. To je moj posao, moja odgovornost i to sam davno rekao sam sebi. Ja odgovaram i ja sam biram i ljude i igrače s kojima ću ići ako pogriješim. Moja greška, sam pao, sam se ubio, sam pogriješio. Međutim, ja to radim zaista na najbolji mogući način koliko ja to mogu napraviti. Tražim za sebe što je najbolje. Na kraju krajeva prvo gledam sebe. Da bih ostvario rezultat, ja moram izabrati najbolje. I to je po meni dobro. Napravljena smjena generacija bez nekakvih velikih problema. Ostvari rezultat i sad daj Bože da samo da nas taj Katar još potvrdi, da napravimo dobar rezultat u Kataru. Ono što sam ja siguran će Hrvatska dati lijepi nogomet, da će dati sve od sebe, da budemo konkurentni. Neće biti lako, biti teških utakmica, ali tu smo da nešto sve napravimo što je najbolje, najkvalitetnije i ja vjerujem u to. Tijekom ovog prvenstva u Rusiji, kad je ta divna priča krenula, kad se pokazala ta dobra energija, ta sinergija, ta vjera koja je cijelo vrijeme pratila reprezentaciju, ste se pitali u tim najzahtjevnijim trenucima polufinale, finale svjetskog prvenstva, Bože, zašto baš ja? To ste jedanput rekli, šta od mene očekuješ? Jel? Kako si me doveo do ove stvarno krajnje situacije da igram u finalu svjetskog prvenstva? Jer se još to pitate? Pa to je naslov jednog poglavlja u mojoj knjizi nakon svjetskog prvenstva. Dragi Bože, zašto baš ja? Ali kad sve skupa sagledam, valjda je to nagrada za moj sav trud, naporan rad sve to vrijeme prije. Zadnjih 15-20 godina kad sam otišao i vani pa radio. To je neka nagrada. Rekao bih da sam to zavrijedio, jer sam baš došao da budem na pravo mjesto u pravo vrijeme i napravim rezultat s hrvatskom reprezentacijom. Svi ljudi koji su radili prije mene, svi izbornici su radili dobre stvari, pravili su rezultate, ali ipak drugo mjesto na svijetu je neki vrhunac hrvatske reprezentacije i dragi Bog ne voli ohole i drske ljude. On štiti skromne, ponizne i daje im šansu. Ja si utvaram da je to tako. Koliko je recimo u reprezentaciji ta psihološka priprema, taj mindset koji vi imate i kojega jako često ističete, taj pristup stvarima, nekakav realan, ponizan, ali opet sa puno vjere i nekog tihog samopouzdanja, rekla bi, koliko je to važno za sve te igrače? Jer ipak oni vama dođu praktički kampanjski, nisu s vama non stop. Mnogi ljudi na njih utječu, oni imaju u svojim klubovima drukčije vrste priprema, pritisaka. Kako zapravo uspijete stvoriti tu zajedničku atmosferu u tako jednom relativno kratkom roku? Pa rekao sam prije da je veliki motiv doći za hrvatsku reprezentaciju. Tu ne treba puno igrača motivirati. On kad obuče hrvatski dres, njemu ne treba veća motivacija od toga. On je spreman na sve, dati sve od sebe do zadnjega toma snage kad igra tu utakmicu. S druge strane, zadnjih vrijeme i prije, Hrvatska ima jako, jako veliku podršku i navijača i cijele Hrvatske. Mislim da je jako važno povjerenje i vjera jedne druge. Ako ti imaš u čovjeka povjerenje i on u tebe, onda se puno toga može napraviti. Ako on te vjeruje, da mu ti govoriš dobre stvari, da ti te stvari razumiješ, znaš, da ti vladaš materijom, onda on tebi vjeruje. Onda se on prepusti tebi. A s druge strane, ti imaš u njega povjerenje da će on to sve napraviti, odraditi.
Hrvatska ima sjajne igrače, njima ne treba puno, niti rada, niti puno pričanja. Oni to sve znaju, sve to rade i onda se to sve skupa poklopi i složi se jedna dobra ekipa, dobra cijelina. Nažalost, to se i desilo i dešava se. Otpadaju oni koji to ne mogu pratiti, otpadaju oni koji to ne prihvaćaju. Otpadaju oni koji nisu spremni se dati u službu ekipe, u službu kolektiva koji misle da su oni najvažniji. Nisu oni najvažniji, pojedinac nije važan. Ja nisam ništa napravio sam, nego sve smo napravili zajedno i ko to ne shvaća, taj nažalost mora da otpadne i to se desilo do sada već nekoliko puta i ja vjerujem u timski rad, u ekipu. Ja nisam neki autokrat, ja tako vladam, ja razgovaram, pričam sa svima, konzultiram se, donosim odluke naravno ja, iza njih stojim, ali uvijek razgovaram, pitam i pokušam naći ono što je najbolje. Meni je važno da dobijem od igrača povratnu informaciju što, kako on misli o nekim mojim potezima. I na kraju sve skupa je to bilo do sada dobro i uspješno i to je taj rezultat koji se ostvario svo ovo vrijeme. Tako da je, mislim, povjerenje jako važno. U poslu, u nogometu, na terenu, u životu, povjerenje je nešto bez čega zapravo ne može. Ako nema povjerenja, onda nema komunikacije. Ma da, ali kod nas, nažalost, što vlada nekakva situacija da ljudi za čas sve unište. Ma lako je sve uništiti. U jednom danu uništiš i obitelj, i posao, i prijatelje, i firmu. Sve uništiš u sekundi. Ma treba okupljati ljude, treba ih sačuvati. Lako je sve uništiti. Nama je to sad problem da non stop smo u nekakvim problemima, u nekakvim svađama, u nekakvim raskoracima, razilaženjima, ali treba praviti to zajedništvo. Bez toga nema ništa. I zato treba biti povjerenje jednih u druge. I ja na tome radim i na tome gradim sve. Na povjerenju, na odnosu i na zajedništvu. Bez toga nema ništa. Evo, hrvatski navijači jako vjeruju i izborniku i reprezentaciji. To su pokazali i u Rusiji, gdje ih je bilo u ogromnom broju. A da ne kažem da su sve ulice, trgovi bili mjesta ono, euforije na svaku utakmicu. Koja bi, recimo, bila vaša poruka ove godine, dakle, u Katru, svjetsko nogometno prvenstvo, poruka hrvatskim navijačima? Ma, Hrvatska ima sjajnu podršku svo ovo vrijeme. Svih ovih godina, još od brončane medalje pa sve na ovamo. Mislim da ono što naprave hrvatski navijači na tim trgovima, na ulicama, u gradovima i prije i posljednice je nešto sjajno. I ja dok nisam bio izbornik, bio sam učesnik tih događanja na trgovima, na ulicama, u dresovima, navio za Hrvatsku. To je nešto prelijepo. I nama ta podrška jako puno znači, jako nam je važna. I njihova podrška, njihov stav, to je za nas bitno. Nisu nas bitne nekakve kritike, nekakvih ljudi koji ne žele uspjeh, ne žele dobro. Nama su važni ovi normalni ljudi, naši navijači koji nas bodre, hrabre, podržavaju gdje god da igramo. Zadnji primjer, 25.000 ljudi u Beču, Hrvata navija za Hrvatsku, nosi nas, podržava nas, pa zbog toga mi igramo. To je jedna emocija koju ne možeš zanemariti, koja ti daje snagu, daje ti energiju. Ja znam da svi ti naši navijači očekuju jako puno u Kataru i ja znam da su oni u pravu i ja očekujem puno i ja vjerujem. Međutim, moramo biti realni i znati da ima i puno drugih reprezentacija koje očekuju tako isto puno. Najvažnije je da mi damo sve od sebe. Ja vjerujem. Imamo kvalitetu. Međutim, i kad gubi i kad dobiva, hrvatska reprezentacija mora podržati i iza nje stati. Jer ovi igrači su dali jako, jako puno hrvatskom narodu. Hrvatska reprezentacija učinila toliko sreće, toliko zadovoljstva svo ovo vrijeme da nema pravo na nekakvu negativu. Mi svaku utakmicu ulazimo sa velikim motivom, sa velikom željom i dajemo sve od sebe. Neka je protivnik bolji. I zato to je sport, to je nogomet. Neka naši navijači uživaju u nogometu, podržavaju našu reprezentaciju, a ako ne dođe rezultat, onda ne treba biti toliko sva to kao tragediju. Nema euforije, nema tragedije. Idemo dalje, ali ja vjerujem u hrvatsku reprezentaciju, vjerujem u hrvatske navijače da ćemo ponovo biti sretni i veseli. Neka to se ponovi u Kataru što je bilo prije. Idemo pred kraj samo proći preko skupine. Dakle, prva utakmica sa Marokom, Kanada, Belgija. Ovako meni na prvu, koja nisam neki veliki nogometni ekspert, se ne čini da je to jako zahtjevna skupina. Kako vi skupina vidite? Skupina je zahtjevna. Zahtjevna jer
kogo dođe na svjetsko prvenstvo ima kvalitetu i došao je sa pravom. Po meni najvažnija i najbitnija je prva utakmica sa Marokom. Tako je bilo i 2018. sa Nigerijom. Afrička reprezentacija koja je motivirana i pogotovo prvu tu utakmicu. I bit će nam jako nezgodno, jako teško. I tu će biti neki ključ prolaska skupine. Ta prva utakmica protiv Maroka. Kvalitetna reprezentacija koja ima puno, puno dobrih pojedinaca koji igraju po Europi. Imaju kvalitetu i tu ćemo imati dosta zaista težak posao. Nakon toga je Kanada koja je nakon 40 godina ponovno na svjetskom prvenstvu motivirana, prošla je Ameriku i Meksiko u svojim kvalifikacijama. Jedna možda nepoznata za nas i za cijelu Europu, ali mi smo ih proanalizirali, znamo sve o njima. Tako da mislim da će do Belgije to biti uglavnom riješeno da li ko će proći skupinu. I ta zadnja utakmica protiv Belgije, reprezentacija koja je bila 4 godine prva na FIFA ranking listi. Sjajna reprezentacija koja možda i jest u malom padu, ali ima veliku kvalitetu. Međutim, na nama je da to pokušamo igrati najbolje i po meni opet ostaje taj cilj proći grupu, to je taj prvi korak, ići utakmicu po utakmicu i pokušati napraviti najbolje. Evo, lagano smo i do kraja. Dakle, Katar, poznajete to podneblje. 6-7 godina ste bili u Saudijskoj Arabiji, tamo ste već godinama se kalili. Već ste osvojili dakle, srebro na prethodnom svjetskom prvenstvu. I turnir vam je dakle, poznat. Ja bih rekla da ste kao izbornik u startu u prednosti u odnosu na sve druge izbornike. Pa ne bih ja tako rekao. I drugi su bili tamo i drugi dolaze iz toga podneblja. Točno je da ja poznam tamo situaciju. Bio sam tamo. Na kraju kraja ja sam vodio reprezentaciju u ožujku tamo da malo vidimo, se upoznamo, da sve skupa to analiziramo prije svjetskog prvenstva. Međutim, doće utakmica i to sve pada u vodu. Ono što na terenu pokažeš, kako pokažeš, to će biti mjerilo svega i da li ćeš proći ili nećeš proći dalje. Tako da znam da su očekivanja po tom pitanju velika, ali isto tako ne mogu sad reći da imamo neku prednost. Svi tamo idemo sa željom da prođemo skupinu kao prvi cilj, a dalje što bude. Ja sam sigurna da će to biti jako dobro. Ta atmosfera kojom nekako zrači cijela reprezentacija i kako to sve nama izgleda. Ne preostaje mi ništa nego da poželim puno, puno dobrih utakmica, odlične rezultate i Zlatko pozlatio se u Kataru. Pa dobro, evo, zaista hvala. Pa smo nastavili tradiciju od prije 4,5 godine. Sad da kažem da se opet za 4 vidimo, ne znam koliko to bilo realno zašto i dobro. Ne, zašto ne? Evo, ja, prije novog svjetskog prvenstva. Ja pristajem, da. Šalim se, da. Ništa, ovo je naš sad cilj. Katar, da odigramo najbolje. Mi smo spremni. Ja sam spreman kao izbornik. Vjerujem u ovo sve skupa. Vidim koliko je hrvatski narod. Jedva čeka početak toga prvenstva. Prije 4,5 godine bilo je ljeto, bilo je lijepo vrijeme, pa smo se družili po trgovima, po ulicama. Sad je malo zima, ali advent dolazi i dolazi svjetsko prvenstvo, tako da lijepa prigoda, opet uživamo. Pa evo, doba adventa, isto jedno lijepo doba došašća, darivanja. I evo, očekujemo tako divne darove i od Hrvatske nogometne reprezentacije. Sretno u Kataru i, kao što sam rekla, pozlatilo se u Kataru. Hvala. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju u svom filmu Uoči svjetskog nogometnog prvenstva u Kataru za koji dan. Naš gost je bio izbornik Hrvatske nogometne reprezentacije Zlatko Dalić. Budite s nama ponovno u srijedu u isto vrijeme. Srdačan pozdrav!